I padnem na guzicu i ravno tu sjednem u loktu. Kaj je čalac? Ideš još jedan? Gdje on je jedva njega izvukao gore kako je. Ma da nema ovakvu gumu i ovakav motor. A mislim, nije do vozača koji iš ovo stvarno. Samo do gume i do motora. Bi mogao jačati. Skala bi ovo na nogama otpelja lijevije. Skala bi stajala na nogama i gore. Ne tu. Pa jebote. Čekaj, pa već sam ovo snimili jedan put. Nisam trebao ni snimat. Ja ga